uvažena kolegica Petir je povrijedila članak 238. gdje nju ne treba zanimati što sam čitao i koliko sam čitao, nego samo ona kao predsjednica Odbora za poljoprivredu je stala na stranu onih koji su u ovome trenutku za zabranu autohtonog domaćeg sjemena koje se mora modificirati da bi bilo na tržištu. Točna definicija, jer valjda i ja razgovaram sa nekakvim ljudima. Hvala lijepa. Nije samo vaša žrtva u EU, u Europskom parlamentu. Hvala lijepa, bila je replika, imate opomenu. Volonterski rad. Imate opomenu.